Uz zvuke vatrometa počelo i slavlje u riječkom KBC-u. 10 sekundi nakon pola noći rodila se Leana Šikić, a prvi gost male Leane i njenih roditelja bio je riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Dobar dan. Dobar dan. Dan je počeo, evo, prije svega čestitke, sretna nova godina i čestitam na prvoj bebi. Te tata, evo. Kako se zove curica što se ne vodi? Jesmo, Leana. Kako? Leana. Lijepo, dobro. Super, evo ovdje ćemo, daćemo tati, ne smijemo vama, on će to spremiti cvijeće. A evo za Leanu jedan srebrnjak zaštitnik našeg grada, kao uzgleda na prvo rođenu bebu. Leana je drugo dijete u obitelji, kod kuće ju čeka brat, a novogodišnja sreća Evelini i Saše Šikića iz Rukavca druga je beba koja se rodila ove godine u Hrvatskoj. Ime zove se Leana Šikić i teška je 3,952 cm. Dosta velika beba. Nije prva beba? Nije, druga. Prvog imamo dečkića. Odbrojavanje do nove godine tako je na odjelu prošlo radno, a 20 sekundi od početka odbrojavanja slavlje je moglo početi. Ovo vam je tim jedan vrhunski, evo svakaj čas, ja im zahvaljujem najviše od srca, moje ženi isto, bila je jaka, oni su isto odradili jedan veliki dio posla večeras i ja sam prezadovoljan, stvarno, nemam riječi, znači to će mi ostati za uvijek u sjećanju. Odbrojavali su tu jedno tri cure, samo odbrojavale, ona je tiskala, ja sam držao glavu i super, sve pet. Čast da porodi Evelin, koja je rodila prvu curicu ove godine u Hrvatskoj, pripala je doktoru Aleksu Finderleu. Prvog dječaka Rijeka je dobila u 9 sati. U 6 sati i 5 minuta rođena je još jedna djevojčica, čija je majka izvanrednim prijevozom stigla s Cresa.